Izmjene zakona o mirovinskom osiguranju trebale bi nastupiti 1. siječnja 2023. godine i tri su ključne i važne promjene koje želimo predstaviti i omogućiti umirovljenicima na korištenje. Čuli ste, dakle, povećanje osobne mirovine, omogućavanje korištenja dijela obiteljske mirovine uz osobnu mirovinu i naravno povećanje najniže mirovine za ukupno 3%. Obiteljske mirovine povećat će se za 10%, čuli ste u prosječno 250 kuna samo u 2023. godini. Kako to želimo postići? Povećanje mirovinskog faktora, ukoliko imamo jednog korisnika obiteljske mirovine, taj mirovinski faktor sa 0,70 ide na 0,77, ukoliko su dva korisnika obiteljske mirovine sa postojećih 80 na 88%, a za korisnike obiteljske mirovine gdje imamo tri ili više članova sa postojećih 90 na 100%. Druga važna promjena je omogućiti korištenje dijela mirovine preminulog supruga, dakle obiteljske mirovine uz naravno osobnu mirovinu. Procjenjuje se, kao što ste čuli od predsjednika, da će samo u prvoj godini primjene ove mjere biti obuhvaćeno nešto više od 155.000 korisnika. Do sad, kao što znamo, nije bilo po Zakonu o mirovinskom osiguranju moguće koristiti dvije mirovine paralelno. Sada, usklađujući se sa europskom praksom, omogućujemo upravo zbog i europske prakse, ali i trenutka da možemo koristiti i onu osobnu i obiteljsku. Osoba koja koristi dio obiteljske mirovine, uvjet je da treba imati navršenih 65 godina starosti i biti jedini korisnik obiteljske mirovine, ali naravno uz to nužno da ispunjava i uvjete za obiteljsku mirovinu propisanu i ovim zakonom i drugim propisima. Iznos dijela obiteljske mirovine određuje se predloženim izmjenama i dopuna zakona u visini od 27% od obiteljske mirovine, s tim da se propisuje najniži i najviši iznos. Predviđeni najviši iznos dijela obiteljske mirovine predlaže se da to bude 80 aktualnih vrijednosti mirovina ili, ukoliko to prevedemo u kune, za sad je to 5.850 kuna. Dakle, kumulativno osobna i dio obiteljske mirovine po ovom postojećem ne bi moglo prijeći iznos od 5.850 kuna. Međutim, donošenjem zakona i stupanjem na snagu 1. siječnja očekujemo da će biti provedena indeksacija, odnosno usklađivanje aktualne vrijednosti mirovine sa 1. srpnjem ove godine, što znači da ovaj iznos očekujemo da bude nešto veći, pa da čak i prijeđe iznos od 6.000 kuna. Najniži iznos dijela obiteljske mirovine predviđa se da bude 3 aktualne vrijednosti mirovine, što bi sad po postojećoj vrijednosti AVM-a iznosilo 219 kuna. Ponovno napominjem, i taj iznos će porasti kada zakon stupi na snagu. Treća nemanja izmjena jest postupno povećanje najniže mirovine za oko 287.000 umirovljenika s 1. siječnjem 2023. odnosno s datumom kada zakon treba stupiti na snagu. Očekujemo da to bude 1,5%. A onda s 1. siječnjem 2025. dodatnih 1,5%, dakle nastavak reforme mirovinskog sustava i povećanje minimalnih najnižih mirovina, što je ova vlada učinila već u istom postotku i 2019. godine. Čuli ste od premijera, ukupno za sve ove tri mjere preko 4,4 milijarde kuna do 2025. godine. Važno je za napomenuti da ovim predloženim izmjenama zakona izuzimaju se od ovrhe obiteljske mirovine koje koriste djeca umrlog osiguranika, naravno radi jednakopravnog položaja djece kojima je upravo obiteljska mirovina prihod koji služi za uzdržavanje. Ove mjere predstavljaju važan iskorak prema dodatnoj zaštiti osjetljivih kategorija umirovljenika s najnižim i nižim primanjima, njima naravno dodatno pređemo mirovinski sustav generacijske solidarnosti u vremenima koja dolazi.